sjeća na Sisak, ovo su nekakvi motivi sisački stavljaju. Ja nisam nikad u Sisak. A vidim pa, ime, vreme. Pa za sretno rođen. Da, stavi sa ovaj pa sretno rođen. E, smijete? Da, smijete. Ja. Ma, smjestićemo se, izvolite samo. Prvi redi što što ima. A, evo ih. Se smjestite. Što vam je Benko, drago mi u svojom varžnju. Thank you.